Ovo je prva nacionalna vježba spasioca na vodi. Nikad nismo imali takvu vrstu vježbe da je odvijamo na takav način da smo se svi uspjeli okupiti negdje isključivo za tu stvar. Tako da mi je jako drago da ste se okupili u tako velikom broju. Vidim da ima po ovome tu negdje skoro 40 ljudi iz spasilačke, dakle taj dio, i negdje iz osnovne jedinice interventnog tima Društva Crvenog križa Istarske županije ima jedno 16-17, isto oko 20 ljudi cirka. Napravili smo scenarije tako da svi scenariji kreću iz ove baze. Svim timovima, ovdje tim 1, krenuli smo na lokaciju M5 prijem. Scenarij broj 1, to je znači N5. U kanjonu Muzil nalaze se 2 kajakaša koje je nevrijeme zarobilo. Oni su pozvali pomoć, potrebno je osobe izvući na sigurno i pružiti im prvu pomoć. Što se tiče scenarija broj 2, od prva 2 kajakaša dobivamo informaciju da je s njima bio i 3. kajakaš kojeg je nešto ranije more odnijelo prema obali. 3. kajakaš nalazi se u vodenoj špilji, znači tamo će ići džet koja imaju rasvjetu. Scenarij broj 3 koji se odvija na lokaciji S1, prilikom šetnje po otoku Fraškeru, osoba se posklizla i pala. Prijatelji koji se nalaze s njom zvali su pomoć, rekli su da se osoba žali na bolove u leđima i nozi. Potrebno je izvući osobu na sigurno i pružiti prvu pomoć. Zato vas je tu više, zato tu idu daska i korito. Scenarij 4 koji je na lokaciji S3, dakle zbog opasnosti od urušavanja potrebno je evakuirati 3 osobe s objekta MOL na istočnoj strani uvale Paltana, znači potrebno je izvući osobe na sigurno i pružiti prvu pomoć. Scenarij koji se nalazi na S4, dakle po dolasku na tu lokaciju dobiva se informacija da je jedna osoba u panici skočila s tog objekta te da ju je morska struja odnijela u smjeru rta Kamenjaka, dakle prema jugu. Svim spasiotima, vježba je gotova, molim povratak u bazu prijem. Kako je naša priča počela, mi smo od 1996. postali članovi Međunarodne federacije spašavanja života na vodi i od tad smo krenuli sa ustrojem spasilačke službe. Prošle godine smo slavili 25 godina i kroz tih 25 godina
je Služba spašavanja života na vodi postala jedna od vodećih organizacija u pitanju osposobljavanja spasilaca, prevencije nesreća, spašavanja i pružanja prve pomoći unesrećenima na vodi, a i na međunarodnom nivou smo pokazivali sa svoje aktivnosti i bili prilično dobro prihvaćeni. Radimo intenzivno, evo što je to i danas, da na neki način jačamo naše kapacitete i znanje da bi na što bolje učinkoviti način odgovorili na ovim sadašnjim izazovima, posebno klimatskih promjena. Cilj nam je da što učinkovitije i da što brže spašavamo, to jest da mislimo i na ljude koji su ugroženi, unesrećeni, a isto tako da mislimo na sigurnosti samih naših spasioca, zato vježbavamo i zato smo organizirali ovu vježbu. Na ovoj vježbi se okupilo 50 pripadnika iz cijele Hrvatske koji su prošli prilično intenzivan i zahtjevan trening, obuku da bi postali spasioci na vodi u otežanim uvjetima.